Znači, najavio jesam i to ćemo sad sve više sprovesti u praksu. Nekako bi fokusirao svaku osobu na unutra, ne bi li sebe sagledao i počeo više raditi na sebi. Čini se ko da se počeo stavljati fokus na sferu i na druženja. I ako tu dođe do pretjerivanja, onda će se skrenuti pažnja s onog što je najvažnije i onda dolazi do nazadovanja ili jednog privida napretka, a to naravno nećemo. Znači, naš glavni zadatak na zemlji je rad na nama samima i mi imamo na čemu raditi, to cijelo vrijeme sve do kraja našeg života i to nikad ne bi trebalo zaboraviti. Dvije su osnovne stvari s kojima se mi moramo baviti jednom kad smo primili Krista, a to je ne bi li mi najprije naš um obnovili, jer naše razmišljanje je potpuno krivo. Mi smo navikli razmišljati ukrivo, vučeni smo od svijeta, pod utjecajem smo ovog svijeta i filozofije ovog svijeta, pod utjecajem smo osjetila, onda smo podložni krivim naucima, uglavnom smo i odgajani ukrivo. I kad primimo Krista, taj upliv snage negdje treba ići. I mi to trebamo usmjeriti na pravi način, a to je u skladu sa njegovom mudrošću. Mi moramo imati Kristovu misao. Prema tome, zadatak broj 1, jednom kad primimo Krista, kako i kaže u 1. Petrovoj 2.2, i to svatko treba uzeti ozbiljno, jest uzimati na pravi način poduku. Tamo to kaže ovako, kao male bebe u Kristu, jer inače nema rasta. Žudite za neiskvarenim mlijekom riječi Božje, to znači za ispravnom podukom, da možete uzrast u spasenju. Ako netko od vas ili od nas ne raste u spasenju ili ako sve više i više nije Kristu nalik, on nešto, ko što smo više puta rekli, radi krivo. Znači, obnavljanje uma je nužno ili ti ga usklađivanje našeg razmišljanja sa njegovom mišlju i mi moramo uložiti napor. Zato i kaže, oružje našeg vojevanja nije prirodno nego božanski moćno za rušenje utvrda. Te utvrde su u nama. Obaramo svako mudrevanje i svaku oholost kada se protivi spoznanju Boga i dovodimo svaku misao do pokornosti Kristu. Znači, ta misao se ne želi pokoriti, ali mi je trebamo upokoriti. Dovodimo svaku misao u pokornost ili do pokornosti Kristu. To je naša akcija. U slučaju da se to ne dogodi, mi mislimo krivo. Ako mislimo krivo, naša volja je tek u krivo. Ona vuče u stranu. I onda i radimo krivo i nema napretka. Često je tu nazadovanje i onda otpad. Znači, ajmo iz početka. Ili rasteš, ili propadaš. Ili skupljaš s Kristom, ili rasipaš. Ili si na pravom putu, ili si na stramputici. Nema nesvrstanih. Čovjek treba obnoviti svoj um i jako paziti na to što misli, jer većina ljudi misle krive misle. Danas ćemo se baviti sa štetom krivih misli. Znači, Rimljanima 12, 1 i 2 je naš tekst za dublje promišljanje. On kaže tamo, sad mi idemo u drugi stih, da mi ne smijemo se suobličavati s ovim svijetom. Proširena verzija kaže s ovim dobom. Ovo doba je krivo doba. Doba kraja. Krivih vrijednosti. Nego se moramo obnavljati pameću našega uma. To jest, moramo obnavljati ili ti ga reformirati ili ti ga promijeniti što mislimo. Tako da možemo spoznati koja je volja Gospodnja. I to savršena, dozvoljena i dobra. Tri su volje. Mi možemo funkcionirati na višem stupnju pomazanja ili ti ga višem stupnju blagoslova, a možemo funkcionirati na nižem stupnju i možemo jedva preživljavati. Koja je savršena, koja je dozvoljena i koja je dobra volja Božja. Hvala ti, Isus. On se moli u Kološanima 1.9.10 da se mi ispunimo sa savršenom spoznajom njegove volje, tako da mu možemo ugoditi u svemu. Znači, kršćanin broj 1 mora naučiti što misliti. On nema pravo na svoje mišljenje, jer onda on ima svoju glavu i nije u Kristovom tijelu, jer u Kristovom tijelu je Krist glava. To znači, Krist misli, a mi trebamo imati misao Kristovu, 1. Korinčanima 2.16.
Mi moramo shvatiti da ono što mi mislimo uvjetuje naše djelovanje. I ako djelujemo krivo, to je zato što mislimo krivo. I ako mislimo krivo i djelujemo krivo, imamo krive rezultate i stvari ne idu naprijed nego nazad. Ajmo iz početka. Ljudi koji ne napreduju stalno, oni su u krivom duhu. Danas ćemo vidjeti što znači biti u krivom duhu. To sam već više puta spomenuo. Znači, nemojte se suobličavati s ovim svijetom što se tiče načina razmišljanja. To uključuje i priče koje nemaju nikakve veze s ničim, ili ti ga mlačenje prazne slame, svjetovne priče, bablje priče, nepotrebne priče, isprazne priče, ludorije, pošalice, gluposti. Znači, to ne doliči kršćanima. Mi moramo govoriti ono što je na izgradnju i što pospješuje milost u drugima. Je li tako ili nije tako? Sasvim izvjesno. Prema tome, broj jedan zadatak, ako mi mislimo uzrast u spasenju, 1 Petrova 2.2, jest da idemo na pravilnu poduku ili da shvatimo koja je njegova volja ili njegov naum i onda se uskladimo s time. I zato kaže, ne budete ludi ili ti ga nerazumne, nego mudri i spoznajte koja je volja Gospodnja. Efežanima 5.17 i opet Efežanima 5.10, da mu nastojimo ugoditi u svemu. Ovo su osnove. I on ti dodatno daje ono o čemu bi trebao misliti. Zato služi riječ Božja, zato služe poduke, zato služe poslanice, da ti naučiš što misliti. Broj dva. Znači, kad kažem što misliti, pretpostavljam iza toga da ćeš djelovati u skladu s onim što misliš, jer inače djeluješ. Jer mi se moramo obnoviti što se tiče našeg razmišljanja i naše volje. Ali za palo biće, i palom biću je upućena Biblija, za palo biće obnavljanje se događa kroz razumijevanje. Razumijevanje prima istinu i prihvaća istinu i onda se volja prisili na svjetlu te istine promijeniti sebe, jer volja je ukriva. Pa kad kažem da se moramo obnoviti što se tiče našeg razmišljanja, pri tome mislim da onda u skladu s tim razmišljanjem naša kriva volja treba djelovati i na taj način se čovjek preporađa, jer on je volja, nije razumijevanje. U volji mi primamo ljubav ili dobro i to je stvarni čovjek. Ali volja je kriva i zato kaže da će žena biti poslušna svom mužu sve dane njezinog života. Hvala ti Isus, jer muž u tom slučaju predstavlja razumijevanje, a volja ili ti ga Eva, kako tamo govori, je kriva, ili ti ga je pala, ili je puna sotonskih zloća i nečistoća i prepuštena sama sebi bez shvaćanja, uvijek ide u krivo. I broj dva, mi moramo shvatiti da smo mi ovdje na zemlji po zadatku da mi našu dušu razvijemo ili ti ga pripremimo za kraljestvo Božje ili pročistimo zloće i nečistoće i da mi imamo protivnike. Da nas ti protivnici napadaju cijelo vrijeme po uputama njihovog gospodara što je Sotona i da nas on želi skrenuti s puta jednom kad smo izašli na taj put, a mi sad govorimo onima koji su izašli na put ili ti ga kršćanima. Većina su tjelesni, kako smo jučer govorili, male bebe, ali nije dobro ostati na tom stupnju razvoja, jer se inače i u prirodnom to dijete zove retardirano dijete. Bez obzira da li on retardiran fizički ili retardiran mentalno. Znači, kršćanin koji ostane na stupnju razmišljanja kao što je bilo prije nego što je primio Krista, je retardiran. I kao što imate fizički retardiranu osobu i znate kako se ona ponaša i nije normalna u sebi, na isti način kršćanin koji se ne ponaša u skladu sa Kristovim uputama, nego je zadržao svjetovni način razmišljanja, on je retardiran, nije li? To nije negativan izraz, nego prikladan izraz. I točno ukazuje na problem. I ako si ti jedan od tih, onda to stanje trebaš promijeniti. A ono se mijenja tako da žudiš. Zapiši se 1 Petrovu 2.2 i zapiši se da on kaže vi kao male bebe u Kristu žudite. To znači da stremiš k tome da ti to bude bitno. Za neiskvarenim mlijekom riječi Božje. E sad je tu bitno jesi li nisu u pravoj crkvi. Većina nemaju. Znate, ako majka je bijesna ili puši ili se drogira, da će preko mlijeka to preći na dijete. Pa onda ako je crkva puna neistina, to će preći na vjernike. Nije li tako? Ali hvala ti Isuse na čisto istine, na čistom mlijeku. Hvala ti Isuse. Zašto mi moramo žudi za neiskvarenim mlijekom riječi Božje ili za čistom istinom? Zato da uzrastemo u spasenju. No, čak i ako ti imaš čistu istinu, ali ne žudiš i nije te briga za promjenom, nećeš uzrast, nego ćeš isto nazadovati. Dakle, imamo protivnike.
I mi moramo shvatiti, a pogotovo mi na svjetlu čiste istine, koji su protivnici. Jedan od naših protivnika je naše tijelo. Ona je sazdana od Bogu protivnih elemenata na još višem stupnju nego naša duša i ono stalno vuče dušu na dolje. I mi moramo aktivnu borbu protiv tijela ili upokoriti naše tijelo, to je s njega staviti u podložnost duši koja je obnovljena po duhu i unutarnji je čovjek koji se obnavlja iz dana u dan, drugim Korinčanima 4.16, hvala ti Isuse, amen. I to je Rimljanima 12.1, da mi moramo naše tijelo prinijeti kao Bogu živu, ugodnu žrtvu, kao živu žrtvu, ugodan miris, hvala ti Isuse, to znači da moramo naše tijelo raspeti ili držati pod kontrolom. To smo već više puta objašnjali. Mi moramo aktivno se baviti s time. Znači, ni u ovome broj 1, ni u ovome broj 2 te neće spasiti ako si išao posjetiti nekoga i odnijeti mu bombonjeru. Iako je to pohvalno. A ljudi misle, ako nekoga posjeti, odnesu mu bombonjeru, malo se s njim popričaju, da su oni svoje napravili. Uopće ne primjećuju da uopće ne napreduju. To što si nekome odnio bombonjeru ili nešto drugo, to je pohvalno, i ako je istinsko djelo ljubavi, dat će ti snagu. Snagu za što? Pa za promjenu. Hvala ti, Isus. I mi to moramo raditi non stop sve dane našeg života, bez prekida, potpuno koncentrirani, svjesni našeg zadatka. I ako mi to ne radimo, nećemo napredovati. Nećemo napredovati. Ajmo se sad pomoliti. Hvala ti, Oče, na čisto istini. Hvala ti na tvoj milosti da nam govoriš direktno i da nam ukazuješ stvarno, jasno, koji je naš zemaljski zadatak i kako ga ostvariti. Ujedno mu ukazuješ na sve prepreke i na sve neprijatelje i ukazuješ nam na koji način se njima oduprijeti, kako te prepreke svladati u svoju pomoć. I hvala ti što si umro na križu za nas. Osigura nam svaki blagoslov, duhovni, na nebesima, tako da imamo sva sredstva na raspolaganju, da uspješno ostvarimo našu zemaljsku svrhu i postignemo cilj. Hvala ti, Oče, u Kristu Isusu i po njegovom presvetom imenu. Amen. Ja se molim za posebno pomazanje za večeras, neka svaka riječ bude izgovorena u sili duha, da stvarno ruši sve utvrde i sva mudrovanja i svaku oholost koja stoji na putu tvoje riječi, da ona ostvari željeni učinak u našim životima, to je učinak promjene ili ti ga preporoda. Neka bude izgovorena u svoj jasnoći čiste istine, u svoj jasnoći tvoje mudrosti, tako da nitko nema opravdanja što nije bio vršitelj riječi, nego samo slušatelj koji je zavaravao samog sebe, osim nisam htio. I neka bude izgovorena u duhu tvoje ljubavi, ne ljudske slijepe ljubavi koja ugađa bez imalo smisla i svrhe, nego božanske ljubavi koja ima svrhu određenu na pameti i sve vodi k toj svrsi. Hvala ti, Oče, u Kristu Isusu i po njegovom imenu. Amen. Dobro, znači znate svi za kušnju u pustinji. Ja ću vam sad ukazati nešto vezano za tu kušnju u pustinji. Mi ćemo to smjestiti u naš um kako i valja. To je slika. To je slika našeg preporoda ili puta k savršenstvu ili usavršavanju ili obećanoj zemlji, kako hoćete, s obzirom na naš unutarnji život i nastojanje protivnika, što je Sotona, da nas krene s puta. I on to čini kroz prijedloge koje nam daje kroz misli. Cijela ova slika se događa u nama, zato je zapisana. On nas kuša s obzirom na tri glavne stvari, a to je oholost života, a to je požuda tijela i to je požuda očiju. I on nam stalno kroz um daje misli ili ti ga prijedloge i nastoji nas skrenuti s tog puta i mi moramo biti spremni. Znači, mi moramo štititi našeg duhovnog čovjeka, unutarnjeg čovjeka, odmah na vratima uma gdje Satana kuca sa krivim mislima i mi moramo biti budni. Biti budan znači živjeti na svjetlu istine. Hvala ti, Isuse. Jer ako mi ne živimo na svjetlu istine, mi hodamo u tame. Ako hodamo u tame, izloženi smo utjecajima sila tame. Ajmo mi vidjeti kušnju u pustinji. Hvala ti, Isuse. Pun Duha Svetoga vrati se Isus Jordana i Duh ga odvede u pustinju. Ondje ostade 40 dana i kušao ga je đavao. 40 dana je cjelokupni period kušnje, kad se to tiče nas i kad se riječ prenosi u naš duševni sistem, kako i valja, jer ona je izgovorena zbog nas i razvoja naše duše. Onih dana nije jeo ništa, kad se onih dani navršiše ogladnje, tad mu reče đavao. E sad, znači đavao mu reče.
To znači da ti čuješ te misli, to jest da imaš upliv misli. Znači iz početka, ova slika je u nama, točnije u našem umu, gdje se događa borba između đavla koji nas putem zlih duhova želi skrenuti sa Kristovog puta, to jest prisvojiti nazad ili ti ga povući nazad u bezdan. I on to radi tako da nam daje prijedloge. I mi moramo biti spremni, inače će on uspjeti u svom naumu i mi ćemo podlijegnuti. Kako mi vidimo da smo podlijegnuli? Pa ajmo iz početka, ne napredujemo. Stalno smo na istoj točci pod navodnike, a sve smo gore i gore. Kršćanin koji ne napreduje, on je pod utjecajem zlih duhova. Zli duhovi mogu utjecati na čovjeka na tri razine. Mogu ga tlačiti, mogu ga opsjedati i mogu ga zaposjednuti. Prema tome, znači na ovaj onaj način je on pod krivim utjecajem. I mi moramo biti svjesni toga kako se taj utjecaj događa, ne bili bili budne i ne bili čuvali našu kuću, da se on ne vrati nazad. Je li tako ili nije tako? Hvala ti Isuse, kad zao duh izađe iz čovjeka, on luta suhim, bezvodnim krajem i ne nalazi spokoj, kaže što? Ide ja na Havaje malo se osunčat. A? Ide na skijanje u Austriju. Ne, vratit ću se u kuću iz koje sam izašao. Ti si kuća. I nađe praznu, pometenu, uređenu i ode od 97 drugih duhova gorih od njega samoga i tamo se nastane. I što? Bi stanje tog čovjeka gore nego je bilo prije. Tako će biti s ovim prijedničkim pokvarenim naraštajem. Hvala ti Isuse. To je velika, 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 velika istina. Znači nije to mala istina. On je naveo to jednom i to važi za svaku situaciju. To je pravilo. Matej 12:40-45. To se uvijek događa. Ti moraš biti toga svjestan. Dakle, tad ga odvede đavao na visoku goru, pokaza mu tren oka sva kraljevstva svijeta i reče mu: svu ću ovu moć i slavu dat tebe, jer je predana mene i dajem je kome hoću. Ovo govori gospodar ovog svijeta, drugim Korinčanima 4:4. On je postao gospodar ovog svijeta jer su mu ljudi koji su bili gospodari svijeta pri stvaranju dali tu vlast kad su ga prihvatili za gospodara ili su počeli vršiti njegovu volju. Inače Adam bio gospodar ovog svijeta i sve mu je bilo podložno, nije li tako? Ali on predao vlast. Ako mi se pokloniš, sve će to biti moje. To je znači prvi prijedlog i to ljudi doživljavaju svaki dan. Mi moramo biti svjesni toga da se ta borba događa u nama i koje su štetne posljedice ako mi ne reagiramo ispravno i to odmah blokiramo. Isus mu odvrati. Kako mu je sad Isus odvratio? Po svojoj pameti. Ne, Isus mu je odvratio, stoji pisano. Kako Isus mogao odvratiti, stoji pisano? Pa znao je što je pisano. Gospodu svojemu Bogu klanjaj se i njemu jedinome služe. Znači on njemu daje nu misao, a on se brani sa riječju koja iza sebe, znači, ima način djelovanja. Jer ovo nije samo misaona borba, nego se radi o uvjerenju nakon kojega ide djelovanje. Isus nije prihvatio taj način razmišljanja, to je jako bitno. On mu se odmah suprotstavio sa pisanoj. Ajmo dalje. Tad ga odvede u Jeruzalem, postavi ga na vrh hrama i reče mu: ako si sin Boži, baci se odavde dolje, jer stoji pisano: naloži anđelima za tebe da te čuvaju, oni će te nositi na svojim rukama da ne zapneš nogom o kamen. Znači sad ga iskušava s obzirom na oholost, na vrijednost. Znači ako si sin Boži, a Isus mu odvrati, ovo je prvo bilo s obzirom na svijet. Hvala ti Isuse. A Isus mu odvrati, kazano je, opet ili pisano je: ne kušaj gospoda svoga Boga. I preskočio sam, pardon, prva kušnja je bila s obzirom na kruh.
Ako si sin Boži, reče đavo, zapovjedi ovom kamenu da postane kruh. Isus mu odvrati, znači opet po pismu, stoji pisano, ne živi čovjek samo kruh. Znači, tri put ga je kušao, ispričavam se, ja sam prvu smetnuo, pa smo, znači, prvu čitali zadnju. On ga je tri puta kušao i mi smo kušani s obzirom na te tri stvari stalno. To je stalni napad. I onda ga je đavo ostavio i napustio ga na izvjesno vrijeme, ili ti ga, kako kaže King James verzija, do sljedeće prilike. Da ne bi netko mislio da se on riješio jednom kad se odupravo kušnjama. I ova se borba događa non stop i mi smo cijelo vrijeme u njoj. I ako nismo budne ili ti ga hodamo na svjetlu riječi, onda smo u tame i onda potpadamo pod utjecaj sila tame i nazadujemo. Imamo sve manje gorljivosti, sve manje duševne snage, sve manje ljubave i jednostavno ne napredujemo. Kršćani koji ne napreduju su pod utjecajem zlih duhova. Ja sad neću čitati, ali vam to govorim, to vam isti. To ja znam i bez da je to rekao Isus Krist Hegin. On je rekao, od četiri kategorije duhova, kojima govori Efežani 6.12, znači vrhovništva, vlasti, upravljači mraka na ovom svijetu i zli duhovi u nebeskim visinama, od te četiri, tri su oko nas, četvrte su gore, on se bavi s njima, ali od te tri koje su ovdje i aktivno su protiv nas, najgori su upravljači mraka na ovom svijetu. I ti su duhovi koji najprije tlače, a onda opsjednu i onda zaposjednu čovjeka. Sad ćemo se baviti s time. I kaže Isus Krist, što god vi mislili, sviđalo se vama ili ne, svaki nevjernik, dakle čovjek koji je nespašen, je zaposjednut od strane upravljača mraka na ovom svijetu i na putu je upakao, baš zbog toga što su mu zaslijepljene oči od upravljača mraka na ovom svijetu, što smo već više put citirali drugim Korinčanima 4:3-4. I oni koji onima kojima je zastrto naše evanđelje, oni kojima je zastrto naše evanđelje, znači zamračeno, su oni koji su na putu propasti. Jesu li nevjernici kojima je zastrto evanđelje? Jesu, sasvim izvjesno. To su oni koji su na putu propasti, kojima je Bog ovog svijeta, a to je Satana, zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide, znači u mraku su. Da ne vide što? Svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja. Hvala ti Isuse. A pazi sad ovo. I vjernice koji ne žive na razini svojih prava i povlastica u Kristu, ili ti ga koji žive van blagoslova stečenih na križu od strane Krista, koji u principu ne žive u punini svoje milosti, su isto pod utjecajem upravljača mraka na ovom svijetu. To je isto utjecaj zlih duhova. Što je logično samo ako razmislite. Pa ćemo vidjeti kako ti zli duhovi djeluju. Mi smo se bavili na seminaru u Zagrebu Isusove riječi 17 s time kako je jedna žena od pastora potpala pod utjecaj zlih duhova i završila u paklu. Sad Isus to ponovo objašnjava. Dakle, on se ukaza Kenneth Hagin u viziji 1952. To je bilo treći put da mu se ukazao u viziji, a od 50. do 58. mu se ukazao 8 puta, od čega, ja mislim, 3 puta govorio s njime sat i po vremena. Kad mu se 52. ukazao, onda mu je govorio o zlim duhovima, demonima i njihovoj aktivnosti i kako se protiv njih boriti, ili kako mi vlast imamo s obzirom na njih, da bi mogao učiti cijelu crkvu tome, a mi njega priznajemo što se tiče autoriteta kao neko ko nas može podučiti. Amen. Ovo je jako bitno. Ajmo mi ovo iz početka. Hoćemo mi ovo iz početka. Mi na zemlji imamo uzvišeni cilj, a to je pripremiti našu dušu da može boraviti u kraljevstvu svjetla kad ostavi ovo tijelo, to jest nakon smrti tijela. Zato smo tu. No, mi imamo protivnike i oni sve čine da mi u tome ne uspijemo.
Broj jedan, da ne dođemo do Krista, i kad dođemo do Krista, da ga ne možemo slijediti i da ne ostvarimo naš cilj, ili da ne dođemo do punine milosti i blagoslova koji su dostupni u Kristu. Ti protivnici su zli duhove i oni su podložni onome koji je gospodar zlih duhova, to je Satana, naš protivnik. I mi moramo biti budni i oprezni da ne potpadnemo pod njihov utjecaj, a nažalost većina jesu pod njihovim utjecajem. Hvala ti Isus. Treba biti budan ili živjeti na svjetlu riječ, obnavljati um, ostati u njegovoj volji, u njegovoj zaštiti, razumjeti poziciju u Kristu, hodat za Kristom, živjet ljubav, hodat u vjeri. Mi moramo biti na razine, ako nećemo propasti ispod te razine, što je nazadovanje i otpad. Kršćani koji ne žive u povlastici i pravu kojem je osigurano u Kristu, su pod utjecajem zlih duhova na većoj ili manjoj razine. I ti duhovi najopasniji s kojima se mi borimo na zemlji zovu se upravljači mraka na ovom svijetu. Kršćani koji ne napreduju su isto pod utjecajem zlih duhova. Amen. Pa ćemo sad vidjeti kako ti zli duhovi utječu na čovjeka i kako se od toga braniti. Čovjek u viziji iz 52. dva slučaja naveo. Ženu pastora, to imate slušati, tamo cijelo sam poglavlje preveo, 17. dio Isusovih riječi. Svi će vam se grijesi oprostiti osim grijeha protiv Duha Svetoga. A ovo je druga takva situacija gdje on njemu otvori oči i pokazao mu na koji način upravljači mračnog svijeta počnu vršiti utjecaj. To se zove tlačenje. Onda kad im čovjek to dopusti, onda ga počnu opsjedat. I onda kad im on dalje dopusti, onda ga zaposjednu. Kad ga zaposjednu, onda oni otvore vrata i dolaze ovi drugi duhovi, zli duhovi koji su nižeg reda, to su poglavarstva i vlasti, on ih zove sile, powers. Amen. I s tim se ti moraš baviti. Znaš, pusti ti susjeda. Ti se bavi sa sobom. Imaš dosta ti svoga posla. Čovjek u viziji iz 52. Kako rekoh, postojala, ima tri dijela vizije iz 52. Znači, sat i po vremena njemu Isus osobno govorio i podučavao ga. U prvom dijelu vizije Isus mi ukazao kršćansku ženu koja je postala najprije tlačena, pa onda opsjednuta i na kraju konačno zaposjednuta kad je zanijekala Krista. U drugom dijelu vizije Isus me podučio kako se odnosit kad je jedan zao duh u osobi da bi ga se izbacilo od tamo. U drugom dijelu te vizije ja sam vidio čovjeka, nisam ga znao, ali sam znao da nije bio vjernik. On nikad nije bio nanovo rođen. U toj viziji mi je Isus rekao, ja ću ti ukazat kako demone i zli duhove ščepaju čovjeka i kako ih izbaciti iz čovjeka. Mi se danas nećemo baviti s time kako ih izbaciti. Mi ćemo se baviti s time kako oni ščepaju čovjeka. U viziji sam vidio zlog duha koji je došao i sjeo na ramena ovog nespašenog čovjeka, na rame ovog nespašenog čovjeka i šaputao u njegovo uho, točno kao u slučaju one žene. Ja nisam znao što je taj zao duh rekao čovjeku, u slučaju žene je točno bilo rečeno što je govorio, zato što Isus nije ispričao taj dio. Ali mi Isus rekao, ovaj čovjek je započeo slušati đavla. Ajmo se vratiti na kušnju u pustinji. Isus je isto mogao početi slušati đavla, ali on ga nije ni slušao. Uputa je za kršćane, Efežanima 4.27, ne dajte prostora đavlu. Većina misli da to znači kad im pokuca na vrata čudovište sa rogovima, sa crvenom kožom, sa repom, iz nosnica mu ide dima, iz ustiju riga vatra, da to znači da ne puste đavla u kuću. No, to se ne odnosi na to. Đavao je sve ono što dolazi od đavla, a sve je to što dolazi od đavla Bogu protivno. Prema tome, od đavla
su sve Bogu protivne misle i primjer toga imamo u kušnji u pustinji s obzirom na tri glavne kategorije s kojima se mi moramo boriti. Znači, Isus mi je rekao, ovaj čovjek je započeo slušati đavla. Čovjek nije samo započeo slušati đavla, nego je započeo meditirati na mislima koje se od đavla. Koje su misle od đavla? Pa koje nisu od Boga? Koje su misle od Boga? Pa u riječi Božoj. Jel čitaš riječ Božju? Pa nemam vremena. A? Zašto nemaš vremena? Pa imam obaveza u svijetu. Čovjek nije samo slušao đavla, nego je započeo meditirati na mislima koje su od đavla. I kako je nastavio gajit vražje misle, zao duh je ušao u čovjekov um. I tad je u vizi, baš kao u slučaju ove žene, čovjekovo tijelo postalo prozirno. Kao da je njegovo tijelo bilo učinjeno od stakla. To je normalni način kad Isus nekome pokazuje što se događa. Ja to znam od ranije iz velikog Ivanovog evanđelja. On je tako funkcionira na zemlji sa svojim učenicima kad je s njima razgovara na sam. Onda kad bi im objašnjavao recimo od čega se mozak sastoji, onda bi on prikazao mozak. I onda bi oni vidjeli, znači, ko anatomiji, kakav je mozak i procese u mozgu, recimo piramide egipatske i onaj, kako se onaj zove? Kako se zove ono pisalo što ga imaš? Piramide su i onda onaj špicasti, ono čudo. Kemijska olovka. Dobro. Tik-tak. Kako se zove onaj? E, dobro, znači imate piramide, imate sfingu, imate onaj špicasti gore. I te piramide su u našem mozgu, a ona špicasta je kako s tim se piše po tima i upisuje se utisce koje mi primamo. I onda Isus objašnjava na primjeru mozga. Sjetit ćemo se mi kako se to zove. On je na kako? Nije peri. Ne. Kamen je onaj veliki stup. Sjetit ćemo se, nije bitno. I uglavnom, to je znači slika piramida od kojih je mozak sastavljen i ono pisale, znači tako se upisuju utisci u mozak kad se mozak formira. I ako se čovjek odgaja kako se odgaja u našem svijetu, znači ne po duhu, nego kad se puni s informacijama koje nisu bitne, to radi trajno oštećenja mozga i ti ljudi nisu u stanju kasnije razumjeti nikakve duhovne istine. Čisto da znate koliko je odgoj bitan. To ćemo možda govoriti kad budemo se bavili sa odgajanjem u Božju djecu. To neće biti u knjižnici, ali to ćemo izvući onako iz rukava. I zato su piramide tog oblika. I zato je to tako tamo napravljeno. U svakom slučaju, kad bi Isus to njima pokazivao ili kad bi im pokazivao, znači, tajne vezano za prirodu, za planetu, on bi sazvao to. To bi onda se pokazalo pred njima onako u zraku, ali umanjeno da oni to mogu razumjeti. Razumjeti, on to može. Tako je ova demonstracija koju on Heginu pokazao normalna, drugačije mu ne može pokazati. Znači, u toj viziji je čovjekovo tijelo postalo prozirno poput tijela koje je od stakla. Baš kao što je tijelo one žene bilo. I mogao sam vidjeti crnu točku u čovjekove glavi veličine kao 5 kuna naših metalnih. Isus je objasnio da je ovaj zao duh najprije došao izvan da bi napao čovjekov um kroz tlačenje. Tlači ga putem misli u čovjekovom misaonom životu. To je način kako đavo započinje njegovo djelovanje protiv osobe kroz njegov um i misaoni život. Ajmo se mi sad vratiti na kušnju u pustinji. Ova pustinja nema veze s pustinjom. Ta slika je tu zato što je to bitno za nas i događa se u nama. Đavolje misli i riječ Božja u nama se bore za naš život, duhovni život. I kad đavo nešto kaže, mi mu ne smijemo dati prostora. A ne damo mu prostora, sa odstupe pisano je. I mi se držimo riječi Božje. Ali ako nemaš riječ Božju, onda podlijegneš đavlu.
I kršćani koji nemaju riječ Božju, oni podlijegnu đavlu, oni su bili tlačeni, onda opsjednuti ili zaposjednuti i oni ne napreduju, nemaju nikakvog interesa, u njihovom životu nema Krista, nemaju živo svjedočanstvo i nazaduju i na kraju otpadnu. Kršćani, takvi kršćani su pod utjecajem, veći ili manjim, upravljača mraka na ovom svijetu koji ne žive Krista. Ovo razumijete? Dobro. Znači, ovaj čovjek nije bio kršćanin, ali ona žena jeste, ona je bila u službi. Pastorova žena. Isus je rekao, zato što je ovaj čovjek slušao zlog duha i otvorio njegov um za prijedloge đavla, zao duh je bio sposoban ući u čovjekov um. Komu je otvorio prostor da uđe u njegov um? Pa sam čovjek, kako? Pa slušaj njegove misli. Ajmo mi na Filipljane 4.8. Ajmo mi vidi što kaže Filipljanima 4.8. Jel on nama možda govori o čemu da mislimo? Ajmo ovako, to je ovo, imate Filipjane 4.6.7, on kaže, ne brinite, Filipjane 4. poglavlje stihovi 6.7 završavaju sa time da je naše srce i naš um čuvan u Kristu Isusu, u nadspoznatljivom miru. Pazi, ne brinite se tjeskobno ni za što, nego u svemu, uz molitvu i prošnju, iznosite svoje zamolbe Bogu, hvala ti Isuse sa zahvaljivanjem. I mir koji nadilazi mogućnost spoznaje razumom, kojega moraš doživjeti, će čuvati vaša srca i vaše misli u Kristu Isusu. Stoga ili prema tome, mislite, on ti kaže na što mislite. Mislite o tome što ćete jesti sutra za ručak i onda za večeru i organizirajte se oko toga tako da sve bude savršeno organizirano. Onda se također mislite, mislite se o tome kakva je politička situacija i pratite sve dnevnu štampu, pratite. Onda se mislite o tome što su usjećeni i onda čitajte trač rubriku. Mislite se također samo o negativnim stvarima, to će vas sigurno pogurat naprijed. Jel tako piše? Ne, ne piše. Mislite, imajte na umu što god je istinita. A riječ Božja je istinita, nije li? Tva riječ je istina. Nadalje, što je časno, što je pravedno, što je sveto, što je ljubazno, što je pohvalno. Hvala ti Isuse. Je li vi vidite da ujutro u mailu uglavnom stavljam nešto pohvalno? A? Hvala ti Isuse. Pohvalim nekoga ili stavim kad neko hvali mene, jer to je pohvalno. A sve skupa da se vidi da ovo napreduje. Onda hvalim Isusa na početku i na kraju. Nije li tako? Onda stavim dio objave ili cijelu objavu. Jer to je istinito. I o tome mislim po cijeli dan. Što je pohvalno, što je god kreposno, što je god hvale vrijedno, hvala ti Isuse. Što naučiste 9. stih, primiste, čuste i vidjeste od mene, kaže Pavle 1. Korinčanima 11.1, kaže nasljedujte mene kao što ja nasljedujem Krista. Znači, što ste naučili, primili, čuli, vidjeli od mene, koji nasljedujem Krista, to činite i Bog mira bit će s vama. E ti sve piše. I sad kad ti dođe Satana s nečim što nije istinito, što nije časno, što nije pravedno, što nije sveto, što nije ljubazno, što nije pohvalno, što nije kreposno, što nije hvale vrijedno, hvala ti Isuse, što ćeš time? Odbacit ćeš. Hvala ti Isuse. Isus je rekao, jer je ovaj čovjek slušao zlog duha i otvorio njegov um za prijedloge demona ili đavla, zao duh je bio sposoban ući u čovjekov um. Kad je čovjek to učinio, on je postao opsjednut u njegovom umu. Najprije bio tlačen, a sad je postao opsjednut.
opsjednut u njegovom umu, u njegovom razmišljanju. Pazi, on, njemu se sviđalo boraviti ili prebivati u sotoninim mislima. Ajmo se mi vratiti na početak. Koja je glavna zadaća kršćanina? Obnoviti um. Što znači obnoviti um? To znači svaku misao dovesti do pokornosti Kristu. Što to znači? To znači imati misao Kristovu. Što to znači? To znači da je Krist naša mudrost. 1 Korinčanima 1.30, ovo drugo stalno citiramo pa nećemo. Znači, Krist je moja mudrost, ja imam njegovu misao i svaka moja misao je dovedena do pokornosti Krista. Zašto je to bitno? Pa evo, da ti možda ne bi neki đavao ušao u misli. Koja je posljedica toga? Pa prijatelju moj, nisi dobro i ne napreduješ. Krist nije stvaran, nije te živ i ti nisi živi kršćanin i ne napreduješ nego nazaduješ i to je utjecaj zlih duhova. Ajmo iz početka. Isus je rekao, a ja se slažem s mom dušom i srcem i umom i svim silama tijela svog. Hvala ti Isuse. Svidjelo se vama ili ne svidjelo, bila to vaša rodbina ili ne, svaki onaj koji nije nanovo rođen i nije primio Krista Isusa, on je pod utjecajem zlih duhova. U vlasti je tame i duhovi koji ga drže u šakama se zovu upravljači mraka na ovom svijetu. Ali, kaže Krist, i svaki kršćanin koji ne živi na razini prava i povlastica i obaveza koje imamo u Kristu, isto je pod utjecajem upravljača mraka ovog svijeta. Što god se vama činilo. Zašto? Jer je njihov zadatak da te spriječi da uživaš prava i povlastice i da vršiš svoje obaveze u Kristu Isusu, prijatelju moj. Baš kao što je Isus bio objasnio u slučaju kršćanske žene koja je postala opsjednuta, a onda zaposjednuta. Isus je rekao da je ovaj čovjek mogao sam nešto učiniti u svezi đavla i u svezi toga što je razmišljao takvu vrstu misli, premda nije bio vjernik. Vidite, premda ovaj čovjek nije bio kršćanin, on i dalje imao slobodu izbora i nije morao razmišljati takvu vrstu misli. U bilo koje vrijeme je on mogao odabrati da ne razmišlja tako, pa čak ako on i nije prepoznao da su to bile đavolje misli. Ajmo se samo vratiti sekundu na jučerašnju misao. Je li Kristova uputa da se pomirimo? A ako ti ne misliš takve misli, a kršćani se, i nećeš se pomiriti, je li to utjecaj Kristovog duha ili Svetog duha ili možda upravljača mraka na ovom svijetu? Sasvim izvjesno zlih duhova. I to vam važi za svaku drugu uputu. Pa onda se treba ufatiti uputa. A pustiti susjeda i drugu stranu, nek se on fata svojih uputa, gledaj ti na sebe. Jer smo tako rekli, pazi na sebe. Svudi sebe, prijatelju, ti ćeš odgovarati zbog svojih djela. Galačanima 6:1-5. Amen. Nema dva sveta duha, pa je riječ proturječna onome što Sveti Duh govori. To nije istina i ne može biti. Pa onda ako ti nećeš u svoje glave prihvatiti misao pomiri se, i ako postaneš opsjednut sa mišlju da se nećeš pomiriti, i onda dozvoliš zlom duhu da te odvuče od toga, propašćeš. Ili ti ga nazadovaćeš. Jer to su krive misle. Je li tako ili nije? Kojem onda gospodaru služiš? A dva su gospodara. Gospodaru služi znači vršiti njegovu volju. A Krist je rekao pomiri se, a ti se nećeš pomiriti, čiju volju ti vršiš, prijatelju? Tak se razmišlja, ako niste to da sad shvatili. To je ispravan način razmišljanja. Nažalost, jako malo ljudi razmišlja ispravno. Dobro. Znači, u svako vrijeme on mogao promijeniti njegov način razmišljanja,
On nije trebao nekoga da promijeni njegovo razmišljanje namjesto njega. Spašeni i nespašeni ljudi jednako mogu odabrati razmišljati što god hoće, dobre misli ili zle misli, jer imaju slobodan izbor. Ali je čovjek nastavio podlagat se vražim mislima dok nije postao zaposjednut sa tom sa tim zlim mislima. On se nastavio podlagati tim mislima dok ga to nije zaposjednula. A to trebaš biti budan i čuvat kuću. I zato je bitno da si u riječi. Jer ta riječ navre iznutra kao glas savjeste i čuva vrata kuće. I ti se suprotstaviš sa pisanom. Vi čujete kako ljudi cijelo vrijeme govore: ja si jednostavno ne mogu pomoći tako, ono kao, jednostavno tako razmišljam, ne mogu si pomoći, to tako ide. Ali da, možeš ako želiš. Biblija kaže možeš. Ti, ne Bog, a zasigurno ne vrag, su u kontroli tvojih vlastitih misli. Znači, kad smo mi odabrali Krista za gospodara, mi smo rekli, kad to objasnimo praktično, ti misli. Ali nekako neki vjernici koji ne znaju misliti, misle da ništa ne misle, nego da će oni svaku misao dovesti do pokornosti Kristu. To znači ti misli i Krist je glava. A ne ja, ti misli, a ja nastavljam misli svoje misle. Tako su oni to shvatile. Ja neću misli ti misli, a u međuvremenu misli što su do sad mislile. Đavolje misle. To vam tako ne ide. Kršćan je aktivan u mijenjanju sebe ili usklađivanju sebe s njime, najprije u misalnom životu i onda u pokoravanju volje u skladu sa preporođenim umom, i tako se događa preporod. Čini svu razliku na svijetu o čemu mislite. I Bog želi da mi fokusiramo naše misli na njega i njegovu riječ. To ono što ja stalno govorim, Izaja 26:3, ti ga čuvaš u savršenom miru čiji je um fokusiran na tebe. Ali ako želite njegovat pogrešne misli, Bog vas neće zaustaviti. On neće prekršiti ili ti ga neutralizirati vašu volju. Ali ako njegujete krive misli, a koje su krive misli? Pa Bogu protivne misli. Koje su to Bogu protivne misli? Pa njegove riječi protivne misli, nisu li? I to vam je kršenje zapovjedi, nemoj imati drugi bogova osim mene, na duhovnoj razini. Jer u početku bijaše riječ, riječ bijaše u Boga i Bog bijaše riječ. Prema tome riječ te treba voditi. Ako te ne vodi riječ, onda kršiš zapovjed, nemojte imati drugi boga osim mene, onda se sam vodiš i to je idolopoklonstvo. Idolopoklonstvo što se tiče razmišljanja, idolopoklonstvo što se tiče volje. Jedno je klesani kip razumijevanja, a drugo ljevani kip ili ti ga volja. I sve što u Starom Zavjetu piše, u principu se ne odnosi na kipove i ljevane kipove, nego na tvoju pamet i tvoju volju. Pa onda s tim znanjem to puno ima više smisla. Samo se to mora smjestiti negdje u neku sliku da bi moglo ostati sačuvano i da bi ljudi koji su prirodni imali na što fokusirati svoj um dok duhovno razumiju taj tekst. Znači, ispričavam se što sam ti leđa okrenuo. Bog vas neće zaustaviti ako vi ne želite misliti njegove misli, nego želite misliti đavolje misli, ti ga njemu protivne misli ili misli protivne riječi. Nemojte me krivo shvatiti. Bog ne podržava pogrešne misli. On nam je dao poduku u njegovoj riječi o čemu bi trebali misliti. Filipljanima 4:8. Ali ako ti ustraješ razmišlja pogrešne misli, Bog te neće zaustaviti. Na tebi je o čemu ćeš misliti. Ne na Bogu. Jer Sotona je imao slobodu razmišljanja, mogli ste čitati o tome. I na tu slobodu razmišljanja on nije utjecao i to je dovelo do pada. On se krivo mislio.
To ste mogli čitati. Njemu je pala na pamet kriva misa, on ju je zadržao. Lucifer. Hvala ti Isuse. Vi možete razmišljati pogrešne misli ako to želite, ili im se možete oduprijeti, okrenuti se od činjenja pogrešnog djelovanja u vašem misaonom životu. Nekad vjernici svjesno ili nesvjesno otvaraju vrata i pozivaju Sotonu da uđe. Ili oni to mogu činiti u neznanju, kroz nedostatak znanja o Božjoj riječi, ali unatoč tome oni daju Sotoni privolu ili ti ga dozvoljavaju mu da uđe u njihove živote kroz njihov misaoni život. Slaganje iz neznanja i dalje slaganje. Recimo, ako se dijete igra sa zmijom i ne zna da je otrovna, zmija će ga ugristi i ubiti svejedno, je li tako? Ako je otrovna. Ako nije mrtvo. A nema veze što dijete ne zna. U viziji, nakon što je čovjek postao opsjednut, jesmo zapamtili kako je postao opsjednut. Vrag mu je došao i sjeo na rame i počeo šaptati misli i čovjek je prihvatio razmišljati o tim mislima i kad je prihvatio te misle, onda je od tlačenja to postalo opsjednuće i ovaj mu je ušao u ume. Znači, u viziji, nakon što je čovjek postao opsjednut, Isus je dalje govorio. Ovaj zao duh koji je opsjednuo ovog čovjeka je jedan od vladara mraka na ovom svijetu. Jedan od najvišeg reda demonskih duhova. Vladari mraka na ovom svijetu su oni koji ščepaju osobu i koji će ga na posjetku zaposjednuti. Ako im to osoba dozvoli, a postoje i stupnjeve zaposjednuća. Isus je onda objasnio da kad ovi vladari mraka na ovom svijetu, ovaj viši red zlih duhova, ščepaju jednu nespašenu osobu, oni onda dozvole drugim duhovima da uđu zajedno s njima. Isus je rekao, sad ću ti pokazat kako ovaj viši red zlih duhova pušta unutra druge zle duhove. Onda sam u viziji vidio zlog duha u čovjekovom umu kako drži nešto što su izgledala vrata kao vrata na podu. Znate ona vrata na podu kad onako kao izgleda kao pod i onda se digne, otvori se doli stepenice on. Što se izgleda kao vrata ta na podu na vrhu čovjekove glave. I gledao sam kako je taj demon dok je taj demon vršio zaposjednuće, kako mnogi drugi zli duhovi koji su izgledali kao velike muhe ulaze u čovjeka kroz ta vrata na podu u čovjekove glave. Toliko puno tih velikih muhe, muhama nalik zlih duhova je ušlo u čovjekov um kroz ta vrata. Nisam ih uopće mogao izbrojiti. Izgledale su kao velike muhe, ali taj vladajući duh, zao duh koji je najprije šaptao u čovjeko uho, je izgledao kao mali majmun ili vilenjak. Isus mi je govorio u svezi tih zlih duhova koji su izgledali kao muhe. On je objasnio da su oni bili niži red zlih duhova i njihova, i oni su najprije slušali ono što im se kaže, kao recimo pijuni u vojsci. Oni nisu imali puno vlastite inteligencije. Je li mi nalazimo nešto u pismu u vezi tog nižeg reda duhova koji izgledaju kao muhe? Naravno. Isus me podsjetio na izvještaj iz Mateja 12:24 kad su ga farizeji optužili da istjeruje đavole ne prstom Božjim nego po Beelzebubu. A Beelzebub znači gospodar muha ili ti ga gospodar gnjojišta. Drugim riječima, Beelzebul ili Sotona ima vlast nad i gospodar je nad svim demonima i zlim duhovima. U viziji Isus mi objasnio da jedan od više klase demona, vladar tame,
najprije dolazi osobe kako bi zadobio pristup k njemu i pokuša dobiti kontrolu nad njime, ako mu osoba to dozvoli. Onda jednom kad je viši red zlih duhova, kad je viši red demona zadobio pristup do osobe, vladar tame pušta nižu klasu zlih duhova također. I jednom kad je vladar tame dozvolio drugim duhovima da uđu zajedno s njime, u vizi vidio sam zlog duha tog višeg reda kako se spušta unutra dolje u čovjeka, u njegov duh. I dalje pričajući, Isus je rekao, e sad je ovaj čovjek zaposjednut od strane zlog duha. Najprije rame, onda um, a onda unutra. Kak je počelo? Pa nije mu se suprotstavio sa riječu Božjom, nego je mislio njegove misli. I ovo vama izgleda kao bitna poduka. Da. Sasvim izvjesno. Ajmo mi iz početka, ako neko još nije shvatio. Mi na zemlji imamo uzvišenu svrhu. Naš život ima cilj i uzvišenu svrhu. I samo zbog toga smo na zemlji. Da bi naša duša, koja još uvelike puna nečistoće i zloća, sebe pročistila i tako pripremila za kraljevstvo svjetla jednom kad ostavi tijelo. Kad smo primili Krista, skidaju se okovi s kojima smo se sami svojevoljno vezali za Sotona, čistimo se svih grijeha i skida se teret grijeha i krivnja grijeha. No, naša duša ostaje i dalje puna slabosti ili ti ga preostalih zloća i nečistoća i Duh Boži sveti se oslobađa u duše i ako duša surađuje s njime kroz riječ ili vršeći njegovu volju kroz riječ, ona se postepeno mijenja i apsorbira sve više života i postaje sve više Bogu ili Kristu nalik. I to je naš zemaljski zadatak broj 1 i s time bi se trebali baviti broj 1 na zemlji. I imamo protivnike koji se tome protive da mi to ne postignemo. Najprije da ne dođemo do Krista, a jednom kad dođemo da onda otpadnemo ili da ne rastemo u Kristu. Stoga su zli duhovi ili Satana kroz zle duhove, kako ovdje objašnjava Hegino, upravljače mraka na ovom svijetu, Satana je u vlasti na svim nevjernicima. Ali je također Satana na ovaj ili onaj način u vlasti i nad kršćanima koji ne žive u Kristu, koji ne žive Krista, koji žive van blagoslava, koji ne rastu. Amen. Samo i slušajte o čem govore pa ćete vidjeti je li to istinito. Jer ja ih slušam. Amen. Hvala ti, Isuse. Isus mi objasnio da čak i u slučaju ovog nespašenog čovjeka, on je najprije bio tlačen od strane zlog duha koji mu je došao šaptat vražije misli na njegov, u njegov um. Onda, kad je čovjek sebe podložio tom razmišljanju, on je postao opsjednut sa vražijim mislima. Znači, najprije mu je šaptao pogrešne misli, a onda kad je ovaj prebivao u tim mislima, onda je on postao opsjednut sa tim načinom razmišljanja. Čovjek je nastavio se pokoravati ili podlagati tom razmišljanju, njegovom razmišljanju, dok zao duh konačno nije kroz čovjekov vlastitu privolu ili dozvolu, ono kao slaganje, bio u stanju zaposjednu čovjekov duh. Onda mi je Isus objasnio, viši razred ili klasa zlih duhova, vladare tame, najprije zadobiju kontrolu nad čovjekom i on je onaj, znači taj vladar tame koji vrši zaposjednuće. Uvijek je vladar tame koji vrši zaposjednuće. A onda taj viši red zloduha pusti druge zle duhove da uđu s njime. I to je ono što ljudi koji su u iskustvu nazivaju, njega zovu vratar. I to je poznato ljudima koji se bave sa u službi izgonjenja zloduha. Ja to znam, kad sam se ja bavio i proučavao tu temu,
onda je to bila hvala ti Isuse. I obično koriste ovaj tekst iz Marka 3.27. Nitko ne može provaliti u kuću jakoga i otet mu imanje ako najprije nije svezao jakoga. Tek tad mu može opljeniti njegovu kuću. Govori on o Sotone i tome kako Sotona ne može sam protiv sebe. I onda se to na engleskom zove ta strategija binding the strong man. Jaki je strong man. To je taj koji je vratar. Hvala ti Isuse. Uvijek je vladar tame koji zaposjeda i onda ovaj viši red zlih duhova pušta druge duhove zajedno s njim. Svi ti zli duhovi su bili u čovjeku, naravno, ali bio je zao duh višeg reda koji je najprije primamio čovjeka i ušao u njegov um koji ga je potpuno zaposjedno. Ovdje ćemo stati jer on sad govori o tome da će od dana današnjeg kad je čovjek zaposjednut, taj zao duh koji zaposjeda čovjeka prepoznat Kenneth Hagina kao što je znao prepoznat Isusa i da će on govorit znam te kroz usta čovjeka. Zao duh može govori kroz usta čovjeka tek kad je čovjek zaposjednut, ne dok mu je um. I onda Isus govori, recimo kad je on onda krene priča o onom luđaku iz gadarenskog kraja, on je bio zaposjednut i onda je zao duh njemu rekao, kad ga je vidio iz daleka, on je trčao i pao ničice, poklonio mu se i povikao sa glasnim, povikao glasno, što ja imam s tobom Isuse, sine svemogućeg Boga, najuzvišenijeg Boga, preklinjem te, Bogom te zaklinjem, da me ne mučiš prije vremena. Znači, to je zao duh govorio kroz čovjek, jer je taj čovjek bio zaposjednut. I sad on kreće u tu priču i onda prelazi, znači, na priču o čovjeku iz gadarenskog kraja. Sad kad je ovo bilo rečeno, sad ćemo se mi pozabaviti sa jednom objavom, ako ste vi još u snazi, jer imamo mi naravno jedno od najvažnijih kršćanskih zadaća, a to je da oprostimo. Na tri mjesta u pismu Isus kaže da oprostimo. To znači da je to bitno. Inače mi ne možemo uživati oprosta. To je u molitvi Gospodnjoj. To je nakon molitve u Marku 11.24. Što je molitva vjere u Marku 11.25. Kaže, a kad ustanete na molitvu, oprostite, ako imate išta, ne nešto veliko, nego išta protiv ikoga, tako da je Bog može oprostiti vama. I u Mateju 18, gdje maltene cijelo poglavlje tome posvećeno. Prema tome, na ovom svjetlu kršćanin trebaju sagledati sebe i svaku misao koja im dolazi, a da nije misao oprosta, moraju tretirati kao djelovanje zlog duha. I ako njeguju takve misli i dozvole da i to uđe u um, onda se izlože zlim duhovima koje on ovdje naziva mučiteljima. U Mateju 18.34 pun gnjeva. Znači, ako takav nesamilostan kršćanin, nemilosrdan, ne oprosti čovjeku, on ulazi u ovu jednadžbu. Pun gnjeva, nije gazda pun gnjeva, nego je taj čovjek pun gnjeva, razumijete? Taj gnjev je već djelovanje zlog. Predade ga njegov gospodar mučiteljima. Pa da vam se ne bi dogodilo da vas neko preda mučiteljima, onda morate držati čvrsto poziciju sa riječu Božjom. I zato kaže da opašiš sva bedra istinom, da ti gaće ne spadnu, jer dolazi zli dan. I da se jačaš u buduće u Gospodu silno snazi njegovoj, to znači da budeš utemeljen u riječ. I da se mogneš odupreti lukavstvima đavlovim. I da zato obučeš svu opremu Božju. Jer kad dođe zli dan, treba ti stajati čvrsto. Efežanima 6.10-12. To govori svim kršćanima. I ne moraš ići daleko. Aj samo uzmi oprost. Ajde, uzmi oprost i pomirenje. To su temeljne kršćanske lekcije.
Sve što ti je u umu, a da nije u skladu s time, dolazi od negdje. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Ako od njega dolazi oprosti, onda mora biti da je s druge strane ne oprosti. I tu trebaš držati poziciju zapisane. Ti moraš držati poziciju. Niko drugi. Pa ćemo sad čisto da vidimo praktično koliko je bitno imati upute i držati se njih, pročitati objavu. Objava 5.4.2.8. Oprosti nam grijehe naše. Knjižica Evanđelje ljubavi 3 poglavlje, ozbiljne opomene u svezi kršćanske ljubavi prema bližnjima. Oprostite jedni drugima kao što sam ja oprostio vama. Efežanima 4.32 imaju taj krasan stih gdje on kaže budite milosrdni, budite ljubazni, plemeniti, milosrdni i praštajte jedni drugima kao što je Bog u Kristu oprostio vama. Amen. To je od Duha Svetoga, 30. stih. I ako u tebi bilo što ne prihvaća to i tome se protivi, to nije od Duha Svetoga, je li tako? Vi ljudi i dalje prečesto dopuštate neprijateljstvu vladat. Vi i dalje niste sposobni ljubiti vaše neprijatelje i oprostiti im njihove prijestupe. Jer ako i ne oprostimo njihove prijestupe, ne možemo ih ljubiti. Zašto? Jer je među nama neprijateljstvo i mržnja, nije li tako? A mislim, ako nije ljubav, onda što je? I ako mi dozvolimo neljubavi, pustiti njih s tvoje strane da stane između tebe i njega, to je već djelovanje zlog i već si u opasnosti da podlegneš djelovanju zlog i da on izvrši na tebe opasan utjecaj. Je li tako? Ti se s tim trebaš baviti, pusti susjeda. Vi ljudi dalje prečesto dopuštate neprijateljstvu vladat, vi dalje niste sposobni ljubiti vaše neprijatelje i oprostiti im njihove prijestupe. Vi ste i dalje ljutite na njih i ne želite im dobro. Pa čak ako im i ne želite zlo, vi ne prakticirate strpljenje i jako ste naprasiti ako ste bili uvrijeđeni. I prema tome ste i dalje jako daleko od toga da živite kao Isusovi sljedbenici. Ljubav još nije postala dovoljno snažna u vama da ne ostavi ni malo mjesta, pa je sad, za neprijateljske misle. Evo ga. Moraš se paziti što misliš. Jer misli su zračenja iz duhovnog svijeta. Misli u skladu s riječu su misli iz kraljestva svjetlosti, a misli koje nisu u skladu s riječe su zračenja iz kraljestva tame. I ako prebivaš u njima i dozvoliš da te misli prevladaju tebe, to je opsjednuće. Veće ili manje. Hvala ti, Isus. Vi u vašem bližnjemu ne vidite brata, inače bi mu oprostili i uvredu ne bi shvatili tako ozbiljno. A ipak ja bi vama trebao oprostiti vaše prijestupe. Ja ne znam koji dio ljudi ne razumiju. Ajmo mi ovako. Mjera, ja mislim da bi svi trebali, jer ja razmišljam o tome. To vam je jako važno, to vam je sunce riječi Božje, to važi za sve razine. Trebali bi mi razmišljati često o riječima mjera s kojom mjeriš, sam si sebe izmjerio. To važi za sve. I to je Božja pravda. Kako vi oprostite njima njihove dugove ili prijestupe, točno toliko možete primiti od mene oprost. Jel' tako piše? Pa ja ne znam kako si čovjek ne da truda, malo zbog sebe ako ne veruje zbog njega, tu mjeru poboljšati. Aj sebično poboljšaj mjeru. Dok ti ne dođe ljubav. Ili ne vidiš da ćeš ti štetovati? Pusti ti njega, nego ja ću štetovati. Vi u vašem bližnjemu ne vidite brata, inače bi mu oprostili uvredu, ne bi shvatili tako ozbiljno. A ipak ja bi vama trebao oprostiti vaše prijestupe, jer kao, mi smo svi super, pa neće nam trebati oprosti, jel' tako?
Na posljedku, vi ste isto tako neprijateljski odnosite prema meni, inače bi bili bez krivnje. Moja ljubav prema vama je veća od najveće i vaša iskrena molitva za opraštanje vaše krivnje će vas osloboditi od nje. Hvala ti, Isuse. Da mi ne moramo ljude pitati hoće li nam oprostiti kad se iskreno pokajemo. Zamisli to. Zamisli da mi moramo ljude pitati da nam oproste naše grijehe. Po njihovim mjerilima, to hoću reći. Ne one protiv kojih smo mi konkretno sagriješili, njemu se treba, nego ono općenito. Hvala ti Isuse, moja ljubav prema vama je veća od najveće i vaša iskrena molitva za opraštanje vaše krivnje će vas osloboditi od nje. Pa ipak, ako želite zadobiti moj oprost, ja od vas zahtijevam da ispunite uvjete, jel tako? Jel da ne piše to da mi oprostimo, ako jel tako piše? Piše sasvim izvjesno. Da vi također oprostite onima koji sagriješe protiv vas. Ja to očekujem, pošto bi na posljedku trebali čvrsto odlučiti više ne griješiti. A kako bi donijeli ovu odluku, vi također morate ljubiti vašeg bližnjeg koji je sagriješio protiv vas. Vi trebate, pazi, vi trebate ljubiti vašeg bližnjeg kao sebe same. Jel ti hoćeš, kad ti napraviš nešto krivo, da se tebi oprosti? Ja sam vidio, ja sam promat, samo oni koji misle da su super neće oprostiti. On uopće ne vidi koliko on loše. Jer on uopće svjestan koliko je loše, on bi razumio jednadžbu da ljubi drugoga kao samog sebe. Jer on, kad ne ljubi drugoga, ne ljubi sebe, jer to čini sebe. Je li ti hoćeš da tebe oproste kad ti sagriješiš? Sasvim izvjesno. Pa prijatelju, onda ti valja to isto i napraviti, inače ispadaš iz jednadžbe. Ne bi ga trebali držati odgovornim za nijedan grijeh. Jer svaka neprijateljska misao je neprikladna za buđenje povratne ljubavi. Sad ide onaj dio o kojem smo govorili jučer. I to ću preskočiti. Govori o mislima kako taj dio nas ne zanima u današnjem nauku. Govori o tome kako negativne misli negativno utječu i pokupe zli duhovi i prebacuju to osobe, a pozitivne misli pozitivno utječu i dobri duhovi uhvate i prebacuju to osobe. To smo jučer govorili. Idemo dalje. Vi ćete dole prema tome jedino pronaći moj oprost ako ste vi također oprostili vašim dužnicima. Jer kako vam i kako mogu ukazati milost ako vi i dalje sudite preoštro i imate neprijatelje pošto sami održavate neprijateljstvo. Ajmo se vratiti na kršćane. Kršćani koji su van ovog su pod utjecem zlih duhova. A jako ih puno ima takvih. Nije li tako? I ti zli duhovi koji tlače kršćane koji su u neoprostu, a takvih ima većina, se zovu mučitelje. I dok oni sve to ne nadoknade, pokaju se i vrate se u red, ne mogu se osloboditi toga do zadnjeg novčića, tako kaže. Pa pazi da ti nisi među takvima. Da si ti spreman oprostiti pomirit se. Amen. Sam sebe sudi da te on ne bi morao suditi. Jesmo tako rekli, 1. Korinčanima 11.30-32. Jer ako te on sudi, može se dogoditi da ti tijelo bude suđeno, da ne budeš osuđen sa svijetom i zato su mnogi slabi, bolesni i umiru. Sa sobom se bavi. Jel tako piše? Ajmo ponoviti.
vi ćete prema tome jedino pronaći moj oprost ako ste vi također oprostili vašim dužnicima. Jer kako vam ikako mogu ukazati milost, jer to je milost. Ma čekaj, samo to što ovo njima nije jasno, ovo je abeceda, pokazuje da su pod utjecajem zlih duhova. Ili vi, ako vi ste isto pod utjecajem zlih duhova, ako ne razumijete. Ovo je abeceda. Pazi, nije li oprost od njega milost? I nismo li mi stalno u potrebi za tom milošću? A nije li ta milost ljubavni dar? I nije li ljubav blokirana ako se suoči sa otporom? A nije li neoprost na našoj strani ono što blokira tu milost? Jel ovo razumijete? I zato kaže, kako vi oprostite drugima, tako ja mogu oprostiti vama. I nije li kršćanin koji ovo ne razumije opsjednut od strane zlih duhova, po upravo rečeno, sasvim izvjesno. To je znak velike tame ako on ovo ne razumije. Je li tako ili nije tako? Vi ćete prema tome jedino pronaći moj oprost ako ste vi također oprostili vašim dužnicima, jer kako vam ikako mogu ukazati milost ako vi dalje sudite preoštro i imate neprijatelje, pošto sami održavate neprijateljstvo. Ako vam moja ljubav oprosti vaše prijestupe, onda vaša ljubav također treba napraviti ustupke. I tu si da bi poprimio tu ljubav, da bi se promijenio u istinsku ljubav. Pazi, razmišljajte ljubazno o vašim neprijateljima. Oprostite onima koji su vas uvrijedili i uvijek pustite ljubav u vama da bude sudac. A ova će zasigurno željeti oprostiti. Kako znamo da će ljubav? Po primjeru Isusa Krista. Efežanima 4.32. I onma 5.1.2. Budite nasljedovatelji Božji. Bog je ljubav. Kao ljubljena djeca. I hodajte u ljubavi. Pa evo sad ti je rekao koja ljubav. Pa oprosti. Kršćani koji neće oprostiti, to je utjecaj zlih duhova. Mučitelji. Matej 18.29, je li tako? Pardon, 34. Ta osoba je puna gnjeva. To je slika, ne govori da je gospodar nije pun gnjeva. Ta osoba je puna gnjeva. I zato on kaže opet u Efežanima 4.31 i 32. Da bude daleko od nas svaka gorčina, svaki gnjev, hvala ti Isuse, i ljutina, i vika, i vrijeđanje. Na sebe misli. To je poruka sad što ćemo je davat. Svoje misle, svoja volja, svoje tijelo. Razmišljajte ljubazno o vašim neprijateljima. Oprostite onima koji su vas uvrijedili i uvijek pustite da ljubav u vama bude sudac. A ova će zasigurno željeti oprostiti. Jer gdje god ljubav postoji, nikakvi osjećaj mržnje i osvete ne mogu prevladati. Gdje ljubav postoji, tamo sam ja osobno, a ja uistinu ne sudim bezobzirno. Ja vam opraštam vaše prijestupe kao što vi opraštate onima koji su sagriješili protiv vas. Amen. Prijatelju moj, bavi se sa sobom. Najprije ti se pozabavi sa sobom. I upute s kojima se treba bavi svaki kršćanin su, dakle, Efežanima 4.30 do 32 i 5.1 i 2. Ja ću to sad pročitati.
Ovako, nemojte žalostiti Duha Svetog Božjega. Duh Sveti Božji je u nama ljubav koja se izlila po žrtvi na križu i to je ljubav Božja Rimljanima 5:5. Amen. I mi smo pozvani tu u ljubav koja se tad zapalila rasplamsati u veliki plamen. Nemojte žalostiti Duha Svetog Božjega kojim ste opečaćeni za dan otkupljenja. Svaka gorčina i gnjev i ljutina i vika i vrijeđanje neka nestanu među vama sa svakom vrstom pakoste. Budite jedni prema drugima, ovo govori kršćanima, zato što nisu pa i mora govorit, plemeniti, milosrdni, praštajući jedni drugima kao što je i Bog u Kristu oprostio vam. I budete dakle što? Pa sad je rekao, nasljedovatelji Boga, kako pa, koji je oprostio u Kristu nama, kao ljubljena djeca, inače nisi ljubljeno djeta. I živite u ljubavi, kao što i Krist ljubio nas i predao sebe za nas kao prinos i žrtvu Bogu na ugodan miris. Inače smrdiš. To je ugodan miris, samo još i smrditi. I dakle, Kološanima, 3:12-14. Obucite se dakle, kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni, pazi, u srdačno milosrđe, dobrotu i poniznost, blagost i strpljivost. Podnosite jedni druge i praštajte jedan drugome ako netko ima tužbu protiv koga, kao što je Gospod vama oprostio, tako i vi. A povrh svega toga imajte ljubav, mislim na ovu ljubav s velikim slovom, koja je veza savršenstva. Jedino kroz tu ljubav mi možemo ostvariti svezu među nama, pravu svezu savršenstva. Hvala ti Isuse što ti jesi veliki milosrdan svećenik koji oprašta, koji može se osjećati s nama, koji nam je dao živi primjer kakvi moramo biti prema drugima. Amen.